hoće li Milorad Dodik ispuniti obećanje o mirnom razgraničenju u BiH nakon što je usvojena rezolucija o genocidu u Srebrenici? Koji će biti prvi koraci u tom smjeru? Postoji li unutar srpski konsenzus po pitanju osamostaljenja? Kako će reagirati Washington, Brisel, Moskva, Beograd, Zagreb, Sarajevo i Mostar? Čeka li se povratak Donalda Trumpa u Bijelu kuću? Hoće li posljednje izjave o ratu dovesti do zategnutih odnosa na relaciji Mostar-Banja Luka, te kako bi Republika Srpska reagirala da im bošnjački birači 4 puta izaberu srpskog člana krnjeg predsjedništva BiH? O tim i drugim temama za Kompas RTV-a Herceg Bosne govori novinar radiotelevizije Republike Srpske Gvozden Šarac. Urednik i voditelj Kompasa je Miroslav Vasilj.